Kroz povijest ljudi su promicali priče o kletvama iz raznih razloga. Ljubiteljima sporta kletve mogu pomoći objasniti gubitak njihovog omiljenog tima. Kada je uzrok smrti neshvaćen, kletve mogu pružiti objašnjenje. Za carsku naciju prokletstvo može izdati uznemirenost zbog kažnjavanja, koloniziranja i uzimanja artefakata. Ponekad se pojave kletve jer je netko htio izmisliti priču. Evo nekih najpoznatijih kletvi u povijesti. U veljači 1923. godine britanski arheološki tim otvorio grobnicu Tutankamona ili kralja Tuta. 2 mjeseca kasnije, kada je sponzor tima umro od bakterijske infekcije, britanski su listovi bez dokaza tvrdili kako je umro zbog prokletstva kralja Tuta. Kad god su sljedeći članovi tima poginuli, mediji su ponovo iskopali navodnu kletvu. Kletvu kralja Tuta i druge poznate mumine kletve izmislili su Europljani i Amerikanci, dok su njihove zemlje iz Egipta vadile neprocjenjive predmete. Nakon što je Titanic potonuo 1912. godine, neki listovi čak su promovirali teoriju zavjere da je brod potonuo zbog prokletstva mumije. Iako nije jasno koliko je ljudi ozbiljno shvatilo ova prokletstva, te su priče postale iznimno popularne teme za horor filmove poput Mumije i raznih drugih komedija. 1973. godine skupina arheologa otvorila je grobnicu poljskog kralja Kazimira IV. Jegelona iz 15. stoljeća u Krakovu, Poljskoj. Kao i otvaranje groba kralja Tuta prije 50 godina, europski mediji pojačali su manifestaciju, a istraživači su se navodno šalili kako riskiraju kletvu na grobnici otvaranjem iste. Kada su neki članovi tima ubrzo nakon toga počeli umirati, neki mediji nagađali su kako je to zbog kletve. Kasnije su stručnjaci otkrili tragove smrtonosnih gljivica unutar grobnice koje mogu uzrokovati bolesti pluća kada uzdišu. To je bio uzrok njihove smrti. U 1660-ima francuski trgovac dragulja Jean-Baptiste Tavernier kupio je veliki dijamant nepoznatog podrijetla tijekom puta u Indiju. Ipak, do 20. stoljeća u Sjedinjenim Američkim Državama i Europi izbio je mit da je Tavernier ukrao dijamant iz kipa hinduske božice. Novine i nakit koji su objavili ovu priču tvrdili su da je dijamant proklet i donijeli su nesreću onima koji su ga posjedovali. Do 1839. godine dijamant je navodno završio s Henryjem Philipom Nadom, nizozemskim kolekcionarom iz Londona, izvorom suvremenog imena kamena, Nedom Diamond. Negdje nakon toga europski i američki listovi počeli su tvrditi da je Hope Diamond nosio kletvu. Francuski nakit Pierre Cartier navodno je koristio te priče kako bi povećao vrijednost dijamanata kada ga je početkom 1910. prodao američkoj nasljednici Evelyn Walsh McLean. Nakon što je umrla, otišla je u američku kuću nakita koja je izložila prije nego što je 1958. godine donirala Smithsonian instituciji gdje je i danas. Sredinom 20. stoljeća američki mediji počeli su spominjati obrazac smrti predsjednika, počevši od Williama Henrya Harrisona i završavajući s Johnom F. Kennedy. Svaki 20 godina zemlja je izabrala predsjednika koji će umrijeti na dužnosti. Među ostalim predsjednicima koji su preminuli nalaze se Lincoln, McKinley, Harding, Roosevelt i JFK. Jedini predsjednik između Harrisona i JFK koji je izvan ove šeme je Zachary Taylor, koji je izabran 1848. i umro od 1850. 30. godina se vjerovalo kako je uzrok rezultat prokletstva koje su novine stavile na Harrisona i buduće predsjednike. Ova priča vjerovatno potiče od nedomaćih Amerikanaca, ima sličnosti s drugim kletvama u američkim knjigama i filmovima o uznemiravanju indijskih groblja. U svijetu kazališta ima puno praznovjera. Loša je sreća poželjeti glumcima sreću, stoga im ljudi umjesto toga kažu da slome nogu. Također je loša sreća reći riječ Macbeth u kazalištu, osim u izvedbi Šekspirove predstave. Navodno je to zato što je tragedija povijesno pala u produkcije predstave. U stvarnosti, te su priče mješavine izmišljanja i selektivnog prikupljanja dokaza. Legenda o predstavi počela je, čini se, s Maxom Verbenom, britanskim crtačem i kritičarom rodom 1870. godina, gotovo 3 stoljeća nakon Macbethinog prvog nastupa. Od tada ova priča je postala dio mita da je predstava prokleta i donijela je lošu sreću onima koji su uključeni u nju. Iako je bilo stvarnih nezgoda tijekom akcije Macbeth, tijekom njezine više od 400 godina povijesti, ove nesreće dobivaju više pozornosti nego nezgode tijekom drugih predstava zbog navodnog prokletstva. Kako vidimo, za sve ove mitove su krive novine ili novinari koji su više širili paniku nego pomagali ljudima da shvate neke činjenice i sl.
Da li vi vjerujete u ove mitove i da li ste vi čuli za neki drugi mit?